Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Uz genitiv ide najveći broj prijedloga, više nego uz sve ostale padeže zajedno. Najtipičniji i najbliži osnovnom značenju genitiva je prijedlog od. Njegovo osnovno značenje je udaljavanje, odvajanje, poticanje, porijeklo i sl. Na primjer, bježi od kuće. Slično je značenje otklanjanja, rastavljanja, lišavanja, oslobađanja itd. Na primjer, oslobodili su zemlju od neprijatelja. Genitivom se označava i početak vremenskog toka, trenutak od kojeg nešto počinje da se dešava. Na primjer, čekao sam to od prošle godine. Prijedloško-padežni izrazi sa prijedlogom od mogu imati i uzročno značenje i to značenje uzroka koji direktno izaziva posljedicu. Na primjer, sva je premrla od straha. Prijedlog od susreće se i u sintagmama koje označavaju da se jedan predmet po nečemu izdvaja iz skupa drugih predmeta. Tada je genitiv redovno u množini, kao u primjeru ona je jedna od najpametnijih u školi. Slična je i upotreba prijedloga od u prijedloško-padežnim konstrukcijama sa značenjem upoređivanja, kad stoji uz komparativ ili drugu riječ upoređivanja. Vi ste gori od tuđina, proveo je tamo više od 10 godina, ona se razlikuje od obične sluškinje. Genitiv sa prijedlogom često se upotrebljava i u službi atributa, obično sa kvalitativnim značenjem. Na primjer, on je čovjek od ugleda. Nekada se genitivom označavalo mjesto iz kojeg neko potiče, kao na primjer Nikac od Rovina, ali je takav oblik zastario. S prijedlogom od upotrebljava se i prisvojni genitiv, kao na primjer sestra od tetke. Genitiv s prijedlogom od, posebno kad se odnosi na ljude, često označava porijeklo, tipa ona je od Petrovića. Postoji i genitiv materije, kojim se sa prijedlogom od označava od čega je nešto napravljeno. Na primjer, čaša je od kristala. Crnogorski bez predrasuda. Osnovno značenje prijedloga od uz genitiv je udaljavanje, odvajanje, poticanje, porijeklo i sl. Na primjer, bježi od kuće, odvojili su se od gomile, dopirao je zvuk od gradilišta. Slično je značenje otklanjanja, rastavljanja, lišavanja, oslobađanja itd. Na primjer, oslobodili su zemlju od neprijatelja, živi odvojeno od porodice, liječila se od alergije. Genitivom se označava i početak vremenskog toka, trenutak od kojeg nešto počinje da se dešava. Na primjer, čekao sam to od prošle godine, tako se radi od pamtivijeka. Bila je tamo od ranog jutra. Knjiga opisuje njegov život od rođenja do smrti. Prijedloško-padežni izrazi sa prijedlogom od mogu imati značenje uzroka koji direktno izaziva posljedicu. Na primjer, sva je premrla od straha. Često pati od glavobolje, ne vidi se od magle. Prijedlog od susreće se i u sintagmama koje označavaju da se jedan predmet po nečemu izdvaja iz skupa drugih predmeta. Na primjer, ona je jedna od najpametnijih u školi. Petar je jedan od najstarijih u selu. Vidjeli smo i neke od najpoznatijih glumaca. Ona nije od onih zaboravnih. Genitiv sa prijedlogom često se upotrebljava i u službi atributa, kao na primjer on je čovjek od ugleda, ljudi od pera, majstor od zanata itd. S prijedlogom od upotrebljava se i prisvojni genitiv, kao na primjer sestra od tetke, brat od strica, vrata od grada, kapetan od lađe, prokleta avlija od Iva Andrića. Genitiv s prijedlogom od, posebno kad se odnosi na ljude, često označava porijeklo, tipa ona je od Petrovića, starinom je od Kučkih Drekalovića, on potiče od moračkih doseljenika. Postoji i genitiv materije, kojim se sa prijedlogom od označava od čega je nešto napravljeno. Na primjer, čaša od kristala, kuća od kamena, zavjesa od dima. Crnogorski bez predrasuda. Potpuno normalno, znači maternji jezik crnogorski, neka ih ima, jer mi kažemo Crnogorci šekira, šeda, sutra,
Znači, ne moramo da ih upotrebimo, možemo da ih upotrebimo, nikakva sila nikome nema, je li tako? Jedan od najboljih bubnjara na Balkanu, Dragoljub Đuričić, smatra da je važno da se pravopis prilagodi narodu. Đuričić je svirao širom svijeta sa gotovo svim značajnim izvođačima bivše SFRJ. Krajem decembra proslavit će 40 godina karijere, od toga već 36 godina živi u Beogradu, ali govori crnogorskim jezikom. Mislim da je to dio originalnosti koji nije namjera nego spontan. Jednostavno se ne bavim i ne stidim. Svaki narod na svijetu ima svoj jezik. Vjerovatno se kroz to mnogo što šta na jedan poseban način u mentalitetskom smislu iskaže, a stvarno, ruku na srce, koliko god nama taj jezik bio zaboravljen, vraćan i tako dalje, postoji mnogo nekih riječi koje se nisu mogli napisati. Kad sam mali bio, stalno mi je baba govorila bizinu jedan. Ja sam posle kad sam išao u školu shvatio da stvarno to z ne postoji. A kad sam bio u Makedoniji sa Levi Sol, oni kažu Zoran piše se sa 2 z. Tako da negdje mi ne smeta što se to radi, jedino ne volim da se pretjeruje i da se pravi neki jezik na brzinu. Tako da nisam sa pretjerivanjima da se prave pojedine riječi, ali jesam da se prilagodi upravo po onoj Vukovoj govori kako pišeš ili već kako nije ni važno. Znate, kad bježite od originala, onda se pogubite, onda više bolje biti dobar original nego savršen plagijat. Crnogorski bez predrasuda. Što se tiče pravopisa, pa malo će biti teško da se ta nekolika slovceta onako ubace u naše pisanje, ali naravno sa željom to radimo i sa voljom, tako da će to biti odlično. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i šetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.